svega nekoliko mjeseci Balažić je rekao da sumnja da Brodosplit može dovršiti brodove. Jeste li spremni Brodosplitu dati još novac? Tražite li zbog toga povećanje budžeta? Imate nekakav plan uopće? Jučer sam se već čuo sa gospodinom Debeljakom porukama i rekao sam da će biti jedan prvi sastanak upravo s njim i sa Brodosplitom. Znači, ja želim taj problem riješiti. Moram ući u meritum svega, konkretno šta je, znam da su bili i aneksi ugovora da je još 2018. godine trebalo biti isporuka tih brodova, ali vidit ćemo šta je razlog čega ne. Svakako me zanima što prije što promptnija isporuka tih brodova. Kad govorimo o proračunu, proračun je već, nacrt proračuna je već donešen, nije izglasan, ali je već kao takav izašao van u javnost i kao takav će ići iduće godine. On je povećan u odnosu na prošlu godinu za nekih 11%, čini mi se, i ovaj proračun je dobar i proračun je onakav treba biti svake godine od 2000, čini mi se, i 14. ili 15. godine imamo kontinuirani rast proračuna, tako da je ove godine na milijardu i 116 miliona.